A1 nije fora. Ovo tu ti je, kako oni kažu, usluga koja pruža super brzi internet ili najbrži internet u Hrvatskoj. A je li? A kako onda objašnjavate ovo? Po ovoliki broj nisam u životu vidio. Ali okej, pusti to. Znate vi koliko live streamova mi je ugroženo zbog ovog Sonic brzog interneta? A ne bi bilo humano da vam uopće govorim. Ne, šalim se. Treba mi internet da mogu snimati ova sranja. Nemojte mi sjeći internet, molim vas, jer u suprotnom ću se sjeći žile satarom svake noći, jer neću moći gledati svoje omiljene YouTube. E da, ako želiš vidjeti kako se živciram, onda pogledaj ovaj video na gaming kanalu gdje igram Getting Over It. Subscribe ili nisi fora. Droga nije fora, stari pun si bora, ja sam ti kao kobra.